Dobrodošli u alat za razbijanje stereotipa. Pa krenimo. Ženina svrha ispunjena je tek kad postane majka. Recept je sljedeći. Što više, to bolje. Ili baš i nije tako. U ovom trenutku više od 80.000 parova diljem Hrvatske ne može imati djecu, a muška plodnost se kroz zadnja 4 desetljeća smanjila za više od 50%. Ipak i dalje je glavni krivac zbog neimanja djece žena. Poželjno ženino zanimanje je da bude domaćica, a da muškarac vodi financije. Selo kaže, ženino je da brine o kućanstvu. Statistika s druge strane kaže da u ovom trenutku od ukupno 1.600.000 zaposlenih u Hrvatskoj, žene čine 787.000. Dakle, gotovo polovicu zaposlenih. Gledajući širu sliku, 32% svih zaposlenih žena na svijetu radi na vodećim poslovnim pozicijama. Žena se mora odjevati ženstveno. Haljine i suknje pristaju ženi. A ako drži do sebe, šminkat će se. Prema podacima Ministarstva unutarnjih poslova, samo prošle godine zabilježeno je više od 200 silovanih žena. Najčešće prvo pitanje koje se postavi na spomen ove brojke je što je nosila od odjeće. Umjesto toga treba pitati zašto je pojedinim muškarcima kratka suknja i dalje poziv na silovanje. Žene iz prošlog i ovog stoljeća, zabrinjavajuće, imaju jednu zajedničku stvar. Obje su često žrtve obiteljskog nasilja. Žena bez djece može postati žrtva nasilja. Žena s uspješnom karijerom može postati žrtva nasilja. Financijski neovisna žena može postati žrtva nasilja. Žena neovisno o načinu odjevanja može postati žrtva nasilja. Ženu od nasilja može jedino spasiti odgoj sinova i kćeri bez nametnutih rodnih stereotipa.